slušam, pjevaju savuji. Ja bi kad su brdu grada Višegrad. I ljudi su počeli da nestaju. Postojali su popisi ljudi za koje su smatrali da nisu podobni za posao, a radilo se samo o muslimanima. Jednog jutra došavši u ured, našla sam i svoje ime na jednom od tih popisa, a ime mog muža na drugom. Etničko očišćenje spremalo se i protiv naše porodice, ali mi to tvrdoglavo nismo htjeli prihvatiti. Ovih dana sam razmišljala da naziv predstave bi trebao biti Ustaj, curo draga, ružo procvjeta. Uglavnom, s tim želim reći da je cijela priča počela iz moje ogromne želje da napravim nešto za svoj rodni kraj. Jer ja sam Bosanka, iako živim već dugo u Italiji. Bosanka sam srcem i dušom. I tražila sam inspiraciju, tražila sam nešto da me se toliko dojma i da to probam, hajmo reći, predstaviti. Pogled koji su počinili paravojnici Belih orlova pod vođstvom Milana i Sredoje Lukića. Spalili su 55 živih osoba, među kojima je bilo jedno novorođenče. Lično sam liječila tu ženu. Sjećam se ko danas kako sam joj iz inficiranih rana jedne ruke vadila crve. Uspjela je pobjeći kroz kanalizaciju. Tamo se bila sakrila, bježeći iz očeve kuće. Od cijele njene porodice ostala je samo ona. Naišla sam na Bakirinu priču, čitavši knjigu od Luke Leona, koja se zove Višegrad i koja priča o Višegradu. Moja omiljena pjesma je U lijepom starom gradu Višegradu i sve me se jako dojmilo, osim Bakire, dakle i Višegrad i most i tradicija i sve to i na Drini Ćuprija naravno, knjiga. I pomislila sam ovo je zbilja jedan miks koji sam po sebi priča. Naravno, u sve to mi ovih dana obilježavamo također i genocid koji se desio u Srebrenici 1995. 11. jula i vrlo mi je drago doprinijeti na jedan način sa predstavom i tome. Samo sam htjela spasiti svoje curice. Ali nisam uspjela. A oni su napravili to što su naumili. Moja starija kćer imala je ogromnu posjeklinu na glavi, jer su je bili udarali kundakom puške dok je pokušavala da se zaštiti. Krv je bilo posvuda. Onda su pobjegli. Predstava je, hajmo reći, sam je izvela iz jedne knjige koja je napisana na italijanskom jeziku. Monolog je također napisan na italijanskom, tako da je ovo sam prevela i prilagodila na bosanski. Naravno, uz par prijatelja koji su mi pomogli, jer nažalost mislim da je jezik jedna živa materija i ako se ne priča svakodnevno, gubi se bit jezika, mislim. Evo, to je razlog više da me večeras bila posebno trema, jer u mojoj glavi je ipak monodrama nekako se stabilizovala na italijanskom, ali sve se to da promijeniti i mislim da će to samo može biti bolje, a nikako gore. Dok smo još ovdje u Sarajevu, možemo nabaviti sve što nam treba, a u Višegradu
Kako ćemo više vratiti? Bože dragi, borila sam se 6 godina i sad kad je sve spremno, opet mi se vraćaju duhovi prošlosti, crv sumnje. Kad sam Bogom obratila pažnju na sumnju koja me izjedala tog dana, da sam barem poslušala svoje kćerke, svog muža. Zahvaljujući Centru za kulturu, zahvaljujući Dariju Terziću i gospodinu Senadu Suljiću i mojoj velikoj prijateljici Nisi Bukvić, koja je predložila predstavu, večeras smo mogli podijeliti ovo jako bitno iskustvo.